Budite i ovog četvrtka od 20 sati uz Dubrovačku televiziju novo izdanje emisije 1 na 1. Gost je predsjednik Dubrovačkog demokratskog sabora Pero Vičan. Neka od tema bit će predstojeći izbori, odnosi s HDZ-om, ali i sa bivšim gradonačelnikom Androm Vlahušićem. 1 na 1 četvrtkom od 20 sati samo na Dubrovačkoj televiziji.